A sada, kako je već Jerko najavio, odmah krećemo žestoko s temom koja budi jače i od najjače kave, a to je tema straha. Straha od svega, od migranata, od umjetne inteligencije, od mladih, ko zna čega svega. Naš predavač dolazi i s podacima i s iskustvom i danas će nas suočiti s pitanjem, a možda i odgovorom, smanjuje li strah našu sposobnost da razumijemo, istinski razumijemo jedni druge. Dakle, pripremimo se odmah rano jutro, nije baš rano, ajde, splitski rano, za duboki ulazak u ljudsku psihu i otkrijemo zajedno kako komunikacija i prava informiranost možda može srušiti i najveće mitove. Molim vas, veliki pljesak za Borisa Jokića. Dobro jutro svima. Meni je velika čast i veliko mi je zadovoljstvo da mogu biti danas ovdje u Splitu. Veliko hvala na pozivu da dođem govoriti na konferenciji. Ja ću govoriti vezano uz strahove, i to strahove mladih ljudi, strahove djece, ali i nas starijih. Za one koji me ne znaju, a vjerujem da ima i takvih ovdje, ja sam znanstvenik, psiholog, znanstveni savjetnik, ravnatelj Instituta za društvena istraživanja u Zagrebu i najpoznatiji na ulicama Splita kao propali reformator. Za one koji ulaze u političku arenu i bore se za žene koje će ovdje nastupiti jer se muškarci boje, moj savjet njima je zapravo da ako propadaju, da propadaju sa stilom, jer je jedino dobro propasti sa stilom. U sljedećih 45 minuta, kao što sam rekao, imat ćete priliku vidjeti različite podatke, imat ćete prilike čuti različite pjesme, stoga opustite se kao da je večernji termin, ova matineja je samo za vas. Za sam početak ja ću vas pitati jedno pitanje, a to je što pokreće današnji svijet? Postoje ljudi u ovoj dvorani koji misle da je to sljedeća stvar, da je to ljubav. Međutim, toliko ih je malo da je ovaj fond gotovo nevidljiv. Postoje i oni koji smatraju da svijet trenutno pokreće vjera. Ni njih nema puno više. Ima i onih nekoliko, vas tamo, vi koji ulazite sada, vi smatrate da svijet pokreće optimizam. Međutim, niti optimizam, niti vjera, niti ljubav nisu ono što dominantno pokreće svijet danas. Osjećaj, emocija, koncept koji je osnovni pokretač društva u ovom trenutku, 2024. godine, je strah. Toliko velik da mu je fond takav da probija granice ovog ekrana. Taj strah je vidljiv na ulicama svih mogućih gradova. Toliko ga je da na ulicama Londona, da na ulicama Los Angelesa, na ulicama Splita, na ulicama Garešnice, na ulicama Beograda vlada panika. Prava panika. I wonder to myself, could life ever be sane again? The lead side streets that you slipped down, I wonder to myself. Vi u predzadnjem redu koji mašete glavama, mi se vidimo večeras na šanku. Samo vi, ovi drugi ne. Okay. Toliko ima straha da neki ljudi misle da je gotovo kraj svijeta, da je pravi kraj svijeta. Evo recimo ljudi koji tako misle. Mislim, nisu baš ljudi, ali kao da jesu ljudi. Oni su sve predvidjeli. Oni znaju bolje nego što zna Jerko Trogrlić i ovi drugi guruji PR-ovski. Ti neki govore o kraju svijeta na sljedeći način. We're rockin' great! Leonard, what's his name? Herman Munster Motorcade, birthday party Cheetos, pogo sticks and lemonade, you symbiotic stupid jerks, that's right, Flanders, I am talking about you! How'd you get R.E.M. to play in your garage? I told them it was a benefit. They think they're saving the rainforest! Suckers! Suckers. Neko misli da spašava svijet, drugi se smije tome i govori losers. Ne znam da li ste losers ili niste, ali u sljedećih 43 minute ja ću vam nešto reći o tome ko ima strah od migranata, postoji li on, tko ima strah od umjetne inteligencije, kakvi su to ljudi, koliko ih je u ovoj dvorani, a nešto ću vam reći i o tome postoji li zapravo strah od mladih i čega se boje mladi. Svoj govor ću koncipirati u sljedećim elementima. Mi kao znanstvenici u društvenim znanostima volimo postavljati različite modele. Moj osnovni model je sljedeći. Postoji jasna veza između straha i povjerenja. Ta veza je direktna, međutim nju medijarira, medij između toga je zapravo javna informacija. Kako strah utječe na povjerenje ili nepovjerenje, tako i nepovjerenje, porast ili
povjerenja ili nepovjerenja povratno utječe na strah, a način na koji javne informacije dolaze do ljudi, bez obzira na njihovu dob, zapravo utječu i na direktnu vezu između straha i povjerenja i na indirektnu vezu koja ide preko medija, koja ide preko komunikacije. Da ne govorim znanstvenim jezikom, samo ću unesti još jednu varijablu, a to je da ću govoriti o tome tko se čega boji. Jer se ne bojimo svi istoga i ta činjenica da se ne bojimo svi istoga ima jasne reperkusije u političkoj areni, u javnoj areni, u komunikacijskoj areni, u tržišnoj areni. Ona utječe na to što kupujemo, kada kupujemo, koga kupujemo, kome koliko novca dajemo. Govor, kao što sam rekao, operacije osnaživanja koncipirat ću u 4 cjeline. Prvo ću vam prezentirati što brine djecu i mlade u Hrvatskoj danas. Nakon toga ću nešto reći o dualizmu i dvoboju između Nepala i robota, odnosno strahovima radničke i više ili srednje klase. Potom ću reći nešto empirijski o tome kome vjerovati i kome mladi ljudi danas u Hrvatskoj vjeruju, a na kraju ću pokušati prezentirati i to što se može učiniti u Hrvatskoj i postoji li alternativa strahu i kako se to može primijeniti u možda najsloženijem podsustavu društva, a to je obrazovanje. Kad govorimo o tome što brine djecu i mlade u Hrvatskoj danas, u istraživanju u koje smo sudjelovali u 165 škola, odgovori djece, recimo u osnovnoj školi, su sljedeći. Svi su govorili o koroni, a sad svi pričaju samo o ratu. Ukrajina je zamijenila koronu. U istraživanju učenika 5., 7. i 3. razreda srednjih škola, 5. i 7. osnovnih i 3. razreda srednje škole, pitali smo ih koliko su zabrinuti u vezi sljedećeg. U tom istraživanju sudjelovalo je 17.472 učenika. Gotovo svaki 4. koji ide u te razrede, svaki 4. koji ima 16 godina u Hrvatskoj, svaki 4. koji ima 13 godina u Hrvatskoj i svaki 4. koji ima 10 godina u Hrvatskoj. Pitali smo ih koliko ste zabrinuti vezani uz pandemiju, vezano uz potrese, vezano uz rat u Ukrajini, klimatske promjene i ekonomsku neizvjesnost. Odgovori djece i mladih ljudi u Hrvatskoj su sljedeći. Što se tiče pandemije bolesti COVID-19, ona u svibnju 2022. godine gotovo da uopće nije više izvor straha, a danas 2024. godine uopće nije izvor straha. Što se tiče potresa, taj strah je izraženiji, naročito u onim dijelovima zemlje u kojima je potres zapravo se i dogodio. Jedan od dominantnih strahova djece i mladih je zapravo rat u Ukrajini, a dominantni strahovi su i klimatske promjene i ekonomska neizvjesnost. Ono što je posebno znakovito da kod djece koji imaju 10 godina u Hrvatskoj, možda izraženije nego u bilo kojoj drugoj europskoj zemlji, je prisutan strah od rata u Ukrajini. Dok kod starijih generacija možete vidjeti sljedeće, a to je što se tiče klimatskih promjena, to je jedini izvor straha kod koje ova najstarija generacija od 16 godina iskazuje veću razinu nego ona koja ima 10 godina. Također, kod njih je zapravo znakovito da postoji i izraziti strah od ekonomske neizvjesnosti. To je bilo 2022. godine. Međutim, jučer su predstavljeni rezultati na nacionalno reprezentativnom uzorku o brigama onih koji imaju do 29 godina. Ti rezultati su još znakovitiji. Istraživanje je provedeno na nacionalno reprezentativnom uzorku u travnju 2024. godine. Mladi ljudi u Hrvatskoj do 29 godina imaju sljedeće strahove. Dominantni strahovi koji oni iskazuju su vezani uz to da neće biti posla, uz to da je loš zdravstveni sustav, uz rat i prijetnju ratom, te uz niske mirovine. To su najčešće ljudi koji još nisu ušli u svijet rada, ali pitanje mirovina je za njih jedno od krucijalnih pitanja vezano uz brigu i ono što ih brine. Ono što je također znakovito i s čime se ja bavim u ovom istraživanju jest da strah od previše imigranata i izbjeglica u Hrvatskoj iskazuje 34% mladih ljudi do 29. godine života, dok kod negativnih učinaka umjetne inteligencije taj postotak iznosi 29%. Drugim riječima, stvari koje su u njihovoj izravnoj okolini, one koje se tiču njihove ekonomske budućnosti, posla, su osnovni izvori straha u Republici Hrvatskoj, a oni o kojima ću ja govoriti, koji su dominantni u javnoj sferi, a to je strah od imigracije i stranih radnika, te strah od umjetne inteligencije i strah od onoga što će digitalizacija i robotizacija u budućnosti donijeti, u toj dobnoj skupini nisu toliko izraženi, premda su i tu jasno vidljivi. E sad, to me dovodi do moje druge teme, a to je Nepal protiv robota, odnosno strahova radničke i srednje, odnosno više srednje klase. Krenut ću sa ovim prvima. Evo jednog takvog primjera. U istraživanju u kojem su sudjelovali učenici iz 5 hrvatskih gradova na granici i u Zagrebu,
ali iz 10 europskih zemalja, pitali smo ih što oni misle o budućnosti Europe, demokracije, ali isto tako o povećanju društvene heterogenosti slijedom različitih i migracijskih trendova. Neki od njihovih iskaza su sljedeći. U fokus grupi u gimnazijalaca u Zagrebačkoj regiji jedna učenica govori sljedeće. Meni su oni super. Ljudi rade poslove koji mi nikada više ne bi radili. Međutim, postoje i drugi iskazi. Evo jednoga. U Vrgorcu mladi čovjek kaže, Vrgorac postaje Kuala Lumpur. Nadalje, govori se i sljedeće. Meni su čudni, nije to za naš kraj. Kakve lika veze ima s Ukrajinom? U Zagrebu pak postoje i sljedeći iskazi. Ne kupam se više na Jarunu od kad oni dolaze. Kušiš, zasrali su nam sve smeđi Murci, mamu im jebem. U istoj istraživanju, ali u Dublinu, sa skupinom učenika iz strukovne škole, iskazi su slični. They just come, those fucking Polaks and Croats. Jasne su klasne razlike u strahu od migranata, i to već od dječje, odnosno od srednjoškolske dobi. Učenici kojima slijedi zapravo rad koji je vezan uz fizički rad koji je vezan, da tako kažem, uz manualnost, iskazuju jasni strah od migracijskih, odnosno od imigracijskih tendencija i povećanja imigranata. I neko će reći to je tako, neko će to početi osuđivati, neko će reći zapravo to nije u skladu sa principima radničke klase. Jer moglo bi drugačije. Mnogi će reći trebalo bi drugačije. Evo jednog takvog iskaza, glazbenog, izravno iz Engleske. I to izravno, neću reći psovački, ali izravno među noge. Dani Nedeljko je inače poljski mesar i o njemu je pjesma. Ljudi poput nas ovdje, se boje u potpunosti drugih stvari. Nama strah nije od imigranata. Ne bojimo se da će ljudi koji dolaze ovdje ili u Irsku, iz naše perspektive, biti ti koji nas ugrožavaju ili ugrožavaju budućnost. Mi se bojimo drugih stvari. O tome pjeva i to zna Ljupka Dimitrovska. I to na sljedeći način. Ja bih sve da je po starom biti s njim ko s računarom i kad me dira on funkcionira, al dosta je. Sad vidim, dijelila sam ljubav s jednim robotom, viđala ga uvijek samo subotom, ko da nismo mladi, pričao je stalno što radi. Sad vidim, dijelila sam ljubav s jednom napravom, nije znao niti tko sam zapravo, kad treba da me shvati, otkažu mu svi aparati. Vidi se po smijehu da vam to paše, to je to, pogođeno je totalno, to su zapravo vaši strahovi. Oni nisu tu slučajno, naime ako se prati zapravo razvoj radne snage, recimo na primjeru Sjedinjenih Američkih Država, u ovom slučaju od 80. godina, ali možemo povući liniju od 20. godina, može se vidjeti sljedeće, neki poslovi i potreba za nekim poslovima pada i to kontinuirano pada. Poslovi za kojima potreba pada sve više u 21. stoljeću su zapravo kognitivni rutinski poslovi. Kognitivne rutinske poslove uvelike ugrožava automatizacija, uvelike ugrožava umjetna inteligencija i uvelike ugrožavaju zapravo veliki jezični modeli. Oni su uzrok straha te klase. Naime, ta klasa opravdano se iz njihove perspektive ili neopravdano upravo boji toga.
Njima, ljudi iz Nepala, Kuala Lumpura, u Vrgorcu, nisu problem. Međutim, problem može biti ukoliko copyright više ne radi čovjek u PR agenciji, nego ga zapravo radi umjetna inteligencija. U tom slučaju, zapravo, strah će biti jasno iskazan prema robotu, a vi ćete biti zapravo Ljupka Dimitrovska, nezadovoljena i subotom. A kada govorimo o tome gdje su zapravo strahovi, to su strahovi srednje klase ili više srednje klase, o njima također možemo popričati večeras na koncertu Nene Belana. E sad, to me dovodi do moje treće cjeline, a to je ako je takva situacija, ako postoje različiti strahovi, a u mojem modelu koji sam prezentirao, strah je povezan sa povjerenjem i strah, ako ga je previše, može utjecati nepovjerenje. A ako je previše nepovjerenja, ono može uzrokovati povećanje straha, onda se postavlja pitanje kome vjerovati. Evo jednog iskaza iz istraživanja, također u Dalmaciji, o tome kome se vjeruje. Ja ti nikom ne vjerujem, ni sebi. Dobro, možda materi nekad da. To su mladi ljudi u srednjoj školi i tome kome oni zapravo vjeruju. Sad, kod nas povjerenje nikad nije bilo na visokim razinama. Mi ovdje u Hrvatskoj, mi volimo reći da smo povjerljivi ljudi i tako dalje, ali ja kažem nešto vama, a vi već sutra kažete, ne sutra, nego odmah na pauzi kažete ovom u 5. redu. I to, mislim, jesmo kao, imamo povjerenje, ali dobro, mi se volimo i hvaliti da zapravo nemamo povjerenja. Evo recimo jednog primjera iz 80. godina, također motivacija za večerašnji ples. O tome koliko zapravo se može vjerovati i da li se volimo hvaliti da lažemo. Poslušajte. Baš je dobro, noća sretno, a ja sam lažljiva. Bude dobar, noćas bude krava, jer ja sam lažljiva. Problem je, tu lažu odmah svi od početka i onda se čude da ne vjeruju nikome. Ispričavam se Hrvatskom domu i svim, naročito predsjedničkim kandidatkinjama na sljedećoj pjesmi. Onda zapravo, kad je to tako, kad svi lažu sve, onda nije ni čudo da se ne vjeruje nikome. Još jednom isprika zbog glazbenog izričaja. Ne vjerujem nikom više, a vjerovah nekad svima. Poslije tebe, ne vjerujem ljudima, Ne vjeruju ljudima, a naročito se ne vjeruje strankinjama. Pozdrav režiji gore. Varala me varala, mala Grkinja. Varala me varala, srce slomila. Varala me varala, srce slomila. Sad, i onda se čudimo što se događa s mladima. Evo jednog izričaja glazbenog mladih o povjerenju. Sad dobro, to slušajte, to je prava pjesma. Sada postali smo besni, zveri smo u kavezima koji su nam tesni. Muda do poda, puštam brate dok hodam. I koda, svi me se plaše, u klubu do zore ja praznim te flaše. I ne vjerujem nikom, al baš nikom, zato što su ljudi govna. Sad, povjerenje je ključan, po meni, društveni i osobni koncept. Mi smo ga mjerili na 2 načina. Prvo smo ispitali kako je opće povjerenje, odnosno potreba za oprezom kod djece i mladih u Republici Hrvatskoj, a nakon toga ćemo vam prikazati podatke vezane uz to kako je njihovo povjerenje u pojedine skupine. Govoreći o povjerenju, općem povjerenju, radi se o klasičnom pitanju koje od 30. godina zapravo jest u društvenim znanostima, a ono je općenito govoreći smatraš li da se ljudima može vjerovati ili da u odnosu s ljudima treba biti oprezan. Pri tome ponuđeni su sljedeći odgovori. Ljudima se gotovo uvijek može vjerovati, ljudima se obično može vjerovati, obično treba biti oprezan s ljudima i gotovo uvijek treba biti oprezan s ljudima. Pitanje je opravdano kritizirano metodološki jer zapravo mjeri 2 dimenzije. Jedna je dimenzija povjerenja, a druga je dimenzija opreznosti i potrebe za oprezom. Na uzorku koji sam vam spomenuo, koji je činilo više od 17.000 učenika u Republici Hrvatskoj, odgovori na ovo pitanje su sljedeći. Njih ćete moći i usporediti sa odgovorima opće populacije iz 2022. godine i to u međunarodnoj perspektivi. Na pitanje koliko se ljudima može vjerovati i da li s njima treba biti oprezan, odgovori hrvatskih srednjoškolaca u 3. razredu srednje škole su sljedeći. Tek 0,6% učenika odgovara da ljudima se gotovo uvijek može vjerovati. Uz to 6,5% odgovara da se ljudima obično može vjerovati. Dominantna pozicija je da gotovo uvijek treba biti oprezan u odnosu s ljudima, a otprilike isti postotak odgovara obično treba biti oprezan u odnosu s ljudima.
Ponavljam, u ovom istraživanju je sudjelovao svaki 4. čovjek koji je rođen u toj generaciji. Osim cenzusa, nema takvih istraživanja koji imaju takve uzorke. Na uzorku kojim sam spomenuo, tek 47 učenika u Hrvatskoj, 47 učenika u Hrvatskoj u 3. razredu srednje škole odgovara da se ljudima gotovo uvijek može vjerovati. Kada se ti podaci usporede sa populacijom u istoj godini, sa populacijom odraslih građana Hrvatske, to je ovo tu crveno, možete vidjeti da u odrasloj populaciji 24,2% ljudi odgovara da se ljudima može vjerovati. U odnosu na one koji imaju 16 godina, taj postotak je značajno veći, on je veći gotovo 4 puta u odnosu, dakle, na mlade ljude. Hrvatska u usporedbi s drugim zemljama u općoj populaciji pripada samom dnu vezano uz nepovjerenje, odnosno uz potrebu za opreznost. Od nas negativniji rezultat što se tiče povjerenja imaju samo Bugarska i Rusija. Za razliku od toga, gore, u nekim drugim zemljama, zapravo vlada povjerenje u ljude. Tako u Danskoj 85% ljudi se nalazi na tom polu povjerenja, a u Norveškoj taj postotak iznosi negdje oko 83%. Čak i u zemljama koje su nama bliske, poput Austrije, povjerenje je zapravo dominantna pozicija ljudi. U Hrvatskoj to nije, nažalost, tako. Osim toga, mi smo mlade ljude ispitali koliko se može vjerovati različitim ljudima u njihovom okruženju. Od njihovih roditelja, rodbina, prijatelja, onima s kojima su u izravnom kontaktu, do onih koji su u njihovom društvenom okružju, to su učitelji, policajci, znanstvenici poput mene, liječnici, svećenici, novinari poput nekih od vas i osoba koje ne poznajete. Znači, ne strance kao strance, nego strance kao osobe koje ne poznaju. U 7. razredu osnovne škole odgovori su zapravo sljedeći. Na skali uopće se ne može vjerovati, recimo znanstvenicima, do u potpunosti se može vjerovati, recimo svećenicima. Odgovori mladih ljudi u 7. razredu osnovne škole su sljedeći. Dominantna pozicija povjerenja se zadržava isključivo u roditeljskom domu. Roditelji su ti kojima se vjeruje, a osim toga to su i prijatelji, to je i rodbina. Prijatelji, rodbina i roditelji su jedini zapravo kojima se vjeruje. Nekima se gotovo pa ne vjeruje već od 7. razreda osnovne škole. To su recimo policajci. 40% mladih ljudi u 7. razredu kaže da se policajcima u manjoj mjeri ili uopće ne može vjerovati. Nisu bolje prošli niti učitelji, ali niti svećenici. Nisu bolje prošli niti učenici iz razreda. Posebno mi je zanimljivo da nisu dobro prošli niti susjedi. Susjede se u Hrvatskoj mrzi praktički. Ne znam ko su vama susjedi, ali susjede se ovdje uopće zapravo ne voli. Nisu dobro prošli niti znanstvenici, novinari još gore, političari gotovo najgore. Stranci još gore nego političari. Kad imate 13 godina, o životu možete misliti na najrazličitije načine. Ali zapravo niti znanstvenicima, niti svećenicima, a učiteljima naročito, susjedima, policajcima, pa nema razloga baš da im ne vjerujete kad imate 12 ili 13 godina. Nema razloga da ne vjerujete baš ni političarima, ako ćemo iskreno, niti novinarima. Ali zapravo nepovjerenje u Hrvatskoj raste i na visokoj razini. Osnovna po meni, osnovni razlog za to je izravna veza sa strahom, a način na koji komunikacija posreduje tu vezu je onaj model koji sam vam zapravo prikazao. E sad, da ne bi bilo to samo tako, u biti pozicija je ne vjeruj nikome. Pozicija je strah i samo strah. Potrebna je promjena, ali mijenjati se, sebe, mijenjati druge, mijenjati društvo, nikada nije lako ni jednostavno. Naročito nije lako ni jednostavno ovdje. O tome pjeva jedan splitski glazbenik, splitski pjevač, pa da čujemo njega što on kaže o tome da li se treba mijenjati, kako se mijenjati i koliko je uopće moguće promijeniti se. Uvijek isti, nikad se neću mijenjat, ostaću uvijek isti, u to se ne smije dirat, kad bude ima dite, dišpet će isti imat, i ja sam ka moj stari, ne dan se, ne dan mi. Ma nema tu promjene nikakve. Kakve to? Sve isto. Stari ja, ovo, moj stari, moje dijete, sve isto. Tu nema promjene. Ali ipak mijenjati se je potrebno. Ali nije jednostavno i nije lagano. O tome pjeva jedan drugi glazbenik i to možda na bolji način. Ajmo poslušati. E sad, on je vrlo pametan.
On je pametniji nego bilo koji znanstvenik koji će doći ovdje. I kaže da to sve čudnovato, taj strah, sve to što postoji, da ako se suočimo s tim, ako zapravo stanemo uz to, ako se okrenemo i kažemo, ok, tu je nešto moguće, onda kao pojedinci i kao društvo zapravo imamo neku šansu. Međutim, okrenuti se, promijeniti se, suočiti se sa čudnim nije jednostavno. Naročito ne ovdje, gdje na ulicama postoje sljedeći grafiti. Mrzim sretne ljude, gdje kad kažete da ste optimistični, misle da ste bolesni. Kada kažu da, znate, meni kažu pa kao propos si u svemu, a opet si ok, šta ti je, onda misle zapravo da bi trebao negdje ići. Znači ovdje to nije baš jednostavno, ali vjerujte mi moguće je i moguće je učiniti promjene. I moguće je to učiniti na primjeru škola, za koje se misli da je najteže promijeniti. Naime, ako se odmaknemo od te ideologije straha i zapravo koncepta straha i pristupimo mladim ljudima i drugima na drugačiji način, onda možda zapravo i imamo šansu. U Zagrebu, u Istri, u Primorsko-goranskoj županiji, u Krapinsko-zagorskoj županiji. Od 2023. godine Sveučilište u Rijeci, institut koji ja vodim, Prva riječka hrvatska gimnazija, provode predmet u školi koji se zove Škola i zajednica, pod nazivom ŠIZ. Mladi ljudi, kada su u školi, kažu koji predmet imaš, onda imaju obično matematiku, fiziku, kibernetiku, i onda ovi neki kuleri kažu mi imamo ŠIZ, idemo na ŠIZ. Inače, na engleskom, kada smo preveli taj predmet, isto ima super akronim, zove se School and Community SICK, ti su još bolji kao, kako si, u školi SICK, mom, how school is SICK, to je to, a ovi kao ŠIZ. E sad, zašto je to važno? Ako drugačije pristupite pod sustavima i ljudima, a mnogi od vas će reći školu je u Hrvatskoj nemoguće promijeniti, onda zapravo imate šansu. U tom ŠIZ-u trenutno šizi 1635 učenika. U njemu je stvar drugačija i ona je zapravo po meni obrazac kojim se može mijenjati društvo ka nekim pozitivnijim perspektivama. U tom ŠIZ-u nema sadržaja. Mladi ljudi ulaze u predmet bez sadržaja. U njemu je proces zadan, ali se ne zna što se uči. Mladi ljudi sami određuju temu s kojom će se baviti tijekom godine. Nakon što 2 mjeseca se demokratski dogovaraju o čemu će se baviti, nakon toga tu temu s kojom se bave trebaju istražiti. Nakon što je istraže, stječu iskustvo. Ako se recimo bave odvozom otpada u gradu Zagrebu, stjecanje iskustva znači da će provesti 2 dana u kamionu čistoće sa radnicima čistoće. Ako to znači da ako se bave beskućništvom, provešće noć u pučkoj kuhinji ili u Caritasu, u nadbiskupiji, dajući i brinući za ljude koji zapravo nemaju. Ako se bave pošumljavanjem i odšumljavanjem Medvedice, zasadit će 1500 stambala. Ako se bave neučinkovitostu Hrvatske željeznice, vozit će se do Splita 3 dana da vide zašto je neučinkovita. Pisat će peticije da kažu da se zapravo to mijenja. Nakon što steknu iskustvo, djelovat će u svojoj okolini, posadit će ta stabla, uredit će svoju školu, napravit će ne znam što, napravit će radionice sa migrantima. E sad, u tom predmetu nema sadržaja. Neko bi rekao da je taj predmet u Hrvatskoj nemoguć. Evo jednog takvog primjera. Radi se o školi, i govorit ću kroz njihov primjer, o školi primijenjene umjetnosti i dizajna. Za one koji nisu iz Zagreba, radi se o školi koja se nalazi na Trgu Republike Hrvatske, kraj Hrvatskog narodnog kazališta, i ta je škola zapravo nastradala u potresu. Učenici te škole su slijedom potresa, kao što i brojni drugi, morali premjestiti se i preseliti u drugu školu. Preseljeni su u 4. gimnaziju u Novom Zagrebu u naselje Kajzerica. Na pitanje s čim se želite baviti, a mogli su se baviti bilo kojim aspektom umjetnosti, dizajna, čega god su htjeli, s čim su god se htjeli baviti, oni su se odlučili baviti zapravo simbolima mržnje i govorom mržnje u javnom prostoru. Osnovni razlog za to, a to su, kažem, budući umjetnici, budući dizajneri, budući, znate, ljudi koji u biti ne bi se trebali baviti s tim stvarima. Osnovni motiv za to je bila zapravo škola u kojoj su došli. Kada su došli u tu školu, dočekalo ih je na zidovima škole sljedeće: ubi tovara, Dinamo, svastika, smrt ljevičarima, dragi gosti, čuvajte kosti. To je 4. gimnazija nakon njihovog dolaska u gradu Zagrebu, jedna od boljih škola, i to u naselju Kajzerica. Nakon što su utvrdili da je to tema s kojom se žele baviti, otišli su u grad, jer to je škola. Škola je nova koja probija zapravo granice i zidove škole. U gradu su također mapirali simbole mržnje. Za vas koji ne znate, recimo znak WP je znači zapravo white power. Za ovo na ovom stupu, osim SS što svi prepoznajete, broj insignija 88 znači zapravo HH kao Heil Hitler. Nitko od nas zapravo ne zna ili ne prepoznaje te simbole, a oni se nalaze svuda oko nas.
Nakon što su utvrdili svoj problem, napravili su istraživanje sa učenicima svoje škole i sa učenicima 4. gimnazije, njihovih domaćina. Tamo su zapravo htjeli utvrditi da li drugi učenici prepoznaju to kao govor mržnje i da li ih zapravo to smeta. Utvrdili su da to zapravo ljudi ne prepoznaju, uopće ne vide, da ne vide ni značaj toga, naročito oni u čiju školu su došli. Nakon što su to istražili, krenuli su stjecati iskustvo, i to na različitim sferama, kako u njihovim školama, kroz ravnateljice i ravnatelje, tako i u političkoj sferi, kroz gradsku četvrt. Osim toga, krenuli su i istraživati zakone koji reguliraju zakon mržnje. U situaciji da ste učenike koji će biti budući kipari, budući dizajneri nakita, pitali da li želite predmet u kojem ćete se baviti govorom mržnje, da li želite predmet u kojem ćete analizirati zakon, mnogi vam rekli nikako. Sve hoću, samo taj predmet neću. Međutim, kada predmet kreće iz njihovog potrebe, iz njihove želje, iz njihovog, ako hoćete, i straha, ali na pozitivan način, na način da se oni povežu, da djeluju za zajedničku dobrobit, onda niti analiziranje zakona nije teško. Nakon toga, u dionici stjecanja iskustva posjetili su Jasenovac i Vukovar, da vide kako govor mržnje, zapravo kada pređe granicu, prelazi u samo djelo. Tamo su, između ostaloga, predstavili svoj rad, ali su čuli i druge vezano uz to što bi oni trebali naučiti, ali ne u školi, nego na drugim mjestima. U dionici Djeluj krenuli su i odlučili se zapravo promijeniti klupe oko škole u kojoj su gosti. Na tim klupama je pisalo smrt alternativcima, mrzim pedere i smrt alternativi. Odlučili se to učiniti na sljedeći način. Odlučili su simbolički kodirati boje i to bojama iz Trećeg rajha. Mnogi znaju da su pripadnici židovskog naroda morali nositi žutu traku. Međutim, malo tko u hrvatskoj školi uči da su i Slaveni, a Hrvati su Slaveni, također imali svoju boju i svoju traku. Oni su, zajedno sa umjetnicima, ali sa školom 4. gimnazijom, odlučili zapravo umjetnički intervenirati u prostor života i životni prostor škole. Zajednički su osmislili i rukama napravili i oslikali klupe u skladu sa njihovim trenutno omiljenim umjetnicima, povezali se sa zajednicom koja im je omogućila zapravo da te klupe i postave, i ovo su njihove klupe danas. Ovo su oni. I mnogi bi rekli da su Ovo su oni. I mnogi bi rekli, znate, mladi danas su izgubljen slučaj. Ali mladi nisu izgubljen slučaj. Jer znate, kada im pristupite na drugačiji način, kada promijenite stvari odozgora, onda stvari ne izgledaju baš tako tmurno kao što je onaj font na početku. Mladi nisu izgubljen slučaj. Na jednom smo od najljepših mjesta na svijetu. Ovaj grad je nevjerojatan grad. Ovaj grad je to je ne $1.000.000, to, mislim, ne može ga se kupiti. Na jednom najljepših mjesta na svijetu. U doba kada bijesne ratovi, koji nas tek pomalo brinu. U vremena gorkih podjela, kada se ljudi polariziraju i dijele, čućete vrlo brzo i kako, i cijeli dan ćete slušati samo polarizaciju i samo udaranje po polarizaciji. I to nije samo polarizacija i gorke podjele, nisu ratovi. Živimo i u doba pohlepe i općeg nepovjerenja, kao što podaci pokazuju. Ako stvari posložimo malo drugačije, samo malo drugačije, onda ćemo vidjeti da strah nije jedini put. Postoje i drugi putovi. Prije nego što će umrijeti u njujorškom baru, velški pjesnik Dylan Thomas, umro je od ciroze jetre i to u baru, to je taman super. Prije nego što će umrijeti, 2 godine prije toga napisat će jednu od najljepših pjesama. U toj pjesmi Dylan Thomas zapravo govori o umiranju života, ne ovom društvenom, nego o umiranju života. Suočen sa smrću i sa starošću, zapravo on govori sljedeće. To svjetlo koje nestaje, zapravo protiv njega treba bijesniti, ali bijesniti na pozitivan način. On kaže, rage against the dying of the light. U pozitivnom je snaga. Strah je jednostavna emocija. On je lako iskoristiv, on je lako zapaljiv, on se lako monetizira, njega je lako prodati. Ali u pozitivnom je zapravo prava snaga. Pozitivno i kad propadnete sa stilom, ali kad propadate sa stilom, u Splitu vas grle i ljube. Od čistačice u školi do konobara u hotelu, do različitih ljudi koji vas zaustavljaju i pitaju kad ti je predavanje, u pozitivnom je zapravo prava snaga. Danas, kada vladaju bijes, kada je taj bijes krik i kada je taj krik urlik,
možda to nije jedini način. Možda i uz bijes, i uz krik, i uz urlik postoji jedan drugi sentiment, a to je usklik. Well, you know you make me wanna kick my heels up and throw my hands up and throw my head back and come on now. Don't forget to say you will. Don't forget to say yeah, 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 yeah. Say you will. Say it right now, baby. Say you will. Come on, come on. Say you will. Say it better, yeah. Hvala. Hvala vam puno. Hvala, zbilja vam hvala. Ovo je, zbilja vam hvala. Ne, sad ću reći zašto. Ne, mislim, hvala vam na aplauzu i na pljesku. To je jako lijepo čuti. Ovo je prvi puta da izlažem ovo predavanje na ovaj način i nisam mogao zamisliti bolju publiku za to predavanje. Ja sam završio 15 minuta ranije ili 10 minuta ranije i to otvara prostor za pitanja. I stoga pitajte. A mislim, ja ovako kad spustim glas, to znači da mi je jako drago i puno hvala. Zbilja hvala. Mikrofoni? Evo ih. Evo jedan mikrofon tu. Izvolite. Ok, evo pitanje. Odmah ruke stižu. Volonterke stižu s mikrofonima. U 4. redu je gospođa digla ruku. Ima i tamo. Ok, imat ćemo mi zanimljivu raspravu, sigurna sam, idućih 15 minuta. Evo, ne znam je li mogu ja prvo. Hvala vam stvarno na izvrsnom predavanju. S nekim ovim muzičkim brojima se nismo baš poistovjetili, s nekim drugima malo više. Mene zanima ovaj dio sa djecom. Dakle, dokazali ste na neki način da je moguće promijeniti taj način na koji oni razmišljaju unutar školskog sustava ako se stvarima pristupi drugačije. Postoji li neka granica kada je za to kasno? Ne znam je li razumijete pitanje. Znači, ako djeca u srednjoj školi to mogu, ali onda nastave u tom sustavu, jesu li zauvijek osuđeni na taj način razmišljanja ili postoji mogućnost da, ne znam, na fakultetu ili na neke druge načine u stvari prigrle to kritičko razmišljanje, jer mislim da smo o tome ovdje razgovarali, i tu kreativnost u pristupu stvarima da ih promijene. Da, iskreno mislim da je zapravo moguća promjena u bilo kojem trenutku. Ovo nije jedina promjena koju radimo. U gradu Splitu, i to uz pomoć grada Splita i Ja1 Hrvatska, radimo sa učenicama u 5. i 6. razredu vezano uz njihove karijerne aspiracije u prirodoslovlju i tehnici, i to najčešće u tradicionalnim obiteljima, i ako im pristupite na drugačiji način i nastavnicima u kasnijoj dobi, i njihov rad se mijenja. Moje iskustvo, naročito na reformskim procesima, je tako da zapravo drugačija organizacija rada, drugačiji pristup, prije svega zasnovan na integritetu, na pozitivnosti, na održavanju riječi, i kod ljudi koji su recimo zaposleni u različitim agencijama, u birokraciji, u privatnom sektoru, može vrlo brzo uzrokovati promjenu, i to pravu transformativnu promjenu. Ovaj primjer sam prikazao ne zato što se tiče škole i ne zato što se ja bavim obrazovanjem kao takvim, nego zapravo da pokažem kako drugačijim shvaćanjem određenih procesa i drugačijim shvaćanjem potreba ljudi i razumijevanjem njihovih potreba možete zapravo ozbiljno promijeniti stvari. To je moje iskreno mišljenje. Mnogi će reći da sam u tome naivan, mnogi će reći da sam u tome nerealno optimističan, ali znate što, malo sam ja naučio već da me to ne boli, a da me puno više veseli kad neko ima 16 godina i ide recimo u industrijsko-obrtničku školu i tema s kojom se želi baviti, njih 13 muškaraca, je mentalno zdravlje muškaraca. I kada se nešto promijeni i kada oni drže radionice u industrijskoj školi vezano za to kako mlada osoba treba brinuti za sebe i kako je ok biti nesavršen mačo muškarac. Prvo, mislim da nas ima još u publici koje očekuju ispriku za određene glazbene izbore. Čekajte, samo Ivane, stani. Znači, to nikad nećete dobiti. Znači,
Ne, to ne. Što bi rekao neki političari, što bi rekli, dosta s tim woke sranjima. Muzika je muzika, muzika je za raju i to je to. Neko voli ovo, neko voli ono. Uprošujem. Pošteno. Možda komentar, a onda ću nastaviti na pitanje. Iz ovog grafa oko povjerenja i nepovjerenja zapravo vidimo najveće povjerenje u roditelje. Da li zapravo, a vidimo s druge strane da je u općoj populaciji nepovjerenje vrlo nisko. Da li zapravo to dolazi iz kućnog odgoja? Zapravo se ti stavovi prenose s jedne strane, to je jedno pitanje, a drugo pitanje, prije 5-7 godina jedan od glavnih strahova među mladima je bio okoliš i ekologija. Sad je Ukrajina, pa su imigranti. Koliko je to zapravo kod mladih volatilno, ovisno o tome što je top tema i količina informacija koji do njih dolazi, jer klinci u 7., 6., 7. osnovne koji su već rat u Ukrajini nemaju iskustvo rata, imaju kroz obitelj, tako da mi se čini da je to zapravo prvenstveno vezano za informacije koje im dolaze. Složeno su ti pitanja, pa ću samo pokušati adresirati 3 pitanja na jednostavan način, na brz način. Što se tiče, dakle, transmisije povjerenja i vrijednosti kroz roditelje kao dominantni izvor, ona je prisutna, ona je zapravo uzrok pada povjerenja u institucije i krize institucije. Obitelj ostaje kao jedina uporišna točka koja tamo postoji. Naime, nas brine, osim ovoga što kao javno društvo bi trebalo zabrinuti pad povjerenja u te ove ljude s kojima imaju kontakte, nas posebice brine pad povjerenja u učenike iz razreda i pad povjerenja u prijatelje i pad povjerenja u susjede. Jer to su ljudi koji su u okolini. I kada se sve, ako se i to počne na neki način urušavati, onda jedina točka koja ostaje su zapravo roditelji. To je jedna stvar. Druga stvar je vezana, dakle, za trendove i volatilnost njihovih strahova i brige. Istraživanje koje sam predstavio, koje je predstavljeno jučer u Zagrebu, ono je tako, i tu je i Dragan Bagić koji je između ostalog i radio na prethodnim nekim valovima tog istraživanja, ono je tako da se mogu pratiti trendovi vezani uz strahove. Ti strahovi su zapravo relativno stabilni. Dominantan strah koji sam ovdje prikazao je ekonomski strah. A radi se ovdje, dakle, o drugoj skupini, do 29. godine života. Ekonomski strahovi su dominantni strahovi. Što se tiče straha od klimatskih promjena, on je relativno stabilan. Briga za klimatske promjene je relativno stabilna. I što se tiče još trećeg pitanja kojeg sam zaboravio, imam samo potrebu reći, muzika se ne dovodi u pitanje. Kogod sad postavlja pitanje. Ja vam za početak čestitam na propadanju sa stilom, to je jedna ovako jako krasna. To ne možeš kupiti tu. To je savršenstvo, nek idu svi u Honduras. Uglavnom, moje pitanje je li vam baš to propadanje dobro došlo? Zato što ako pogledamo vaše istraživanje, jasno je da je užasno malo povjerenje u institucije, užasno malo povjerenja u nekakav i školski sustav, vjerojatno na kraju krajeva to spada u političare, u medije, a nekako uvijek kad se rade nekakve promjene, uvijek se ide zapravo, pokušava se kroz institucije. Je li zapravo onda lakše napraviti nekakvu promjenu i lakše zadobiti povjerenje tih mladih van sustava? Jer puno će vam lakše vjerovati kad vi dolazite sad kao nekakav padobranac cool sa šizom, nego kad dođe ministar sa kravatom i predstavi nekakvu promjenu. Hvala na ovom suptilnom isto pitanju. Dobro je pitanje. Pomoglo mi je. Propadanje naravno pomaže. Pitajte Ilona Muska, on uvijek tako kaže da je propasti najbolje, a to je od prije zapravo sama uzrečica tako i govori. Ovo što govorite, naime, moj dojam, a to je i iskreni dojam i zapravo iskustvo, je sljedeće. Zapravo niti jedna reforma u Hrvatskoj neće više moći doći odozgora. Znači, ideja da u demokratskom svijetu 2024. godine politika diktira reformu, naročito u složenom sustavu poput škole, je zapravo vrlo naivna ideja. Ali mi smo to znali i 2016. godine. Naime, reforma o kojoj pričate i na kojoj se referiram, ona je došla iz zbornica. Znači, ja sam svjesno išao i sa svojim kolegama poremetiti odnose moći. Taj poremećaj odnosa moći, da dajete moć nekome ko radi tu školu, je zapravo uzrokovao otpor prema toj reformi. Otpor se dogodio ne zato što je, znate, zbog
Johnnyja Štulića ili ne znam koga. Otpor se dogodio zapravo zbog toga što se radilo o stvarnom pokušaju promjene moći unutar društva, o stvarnom demokratskom procesu. Slušat ćete političare danas kako govore o demokratizaciji, o ne znam čemu. Stvarni demokratski procesi idu od toga da nekome uzmeš moć, a da nekome ko je dole i ko to radi daš moć. Neko će reći da se radi o idejama koje su revolucionarne, ali one danas više nisu revolucionarne, one su po meni nužnost. Zbog onih stvari koje sam prikazao, zbog razvoja tehnologije, umjetne inteligencije, učenici sve manje iskazuju motivaciju. Nemotivirani su za rade, nema radnih navika. Nastavnici u tom sustavu također gube volju za radom. Ako se ne mijenjate i ako ne promijenite, to nije zapravo ideja nekog ili nekih ljudi koji žele ne znam kakve promjene, to je nužda, a ako Hrvatska ima malo pameti, tu nuždu će i prepoznati. Je li vrijeme i da se kandidirate na izborima? To je to. Niste ni prije, to je to. Ne, nije vrijeme to. Nije vrijeme, ja mislim da bi ja bio jako loš za taj posao. Čućete danas puno kompetentnije ljude koji to rade, koji se tu prepoznaju. Moja snaga je u nečem drugome. Moja snaga je kako ja prepoznajem. Moja snaga je u tome da nakon ovog predavanja mogu sa svakim popričati, zagrlit se i reći kako vam je bilo. Je li bilo ok? Potrebno je u društvu, potrebno je uz političare koji su iznimno važan dio društva. Potreban je i, da tako kažem, nazovimo ga i peripolitički krug ljudi koji zapravo tu postoji, koji ne pripada političkim strankama, a koji utječe na društvo. To je jako važno da ti ljudi postoje. Ako ne postoje, društvo onda se zapravo izlaže još većem riziku, naročito u doba ekstremne polarizacije. Evo, ja bi pitala, ovdje sam, evo da me ovako vidite. U principu, ja sad malo možda emotivno razmišljam kao majka, s obzirom da na ove sve rezultate vaših istraživanja. Ja imam sina koji ide u 5. razred i sad neko je pitao je li to iz kućnog odgoja dolazi, znači taj strah, to nepovjerenje. Dijelom bi se možda složila, ali većim dijelom ne, jer svi znamo koliki je utjecaj medija i društvenih mreža i svega. Naravno društva u kojem se kreću. Mislim da je to možda čak nepotrebno raspravljati o tome, ali mene zanima vaš stav baš prema tome. Znači, koliko je tu moguće utjecati na djecu? Ja mislim da im se danas ne može zabraniti neke stvari do kraja. I nije ni potrebno. Oni žive u tom dobu tehnologije i mislim da je to njihovo vrijeme, kao što je naše bilo, ne znam, nekada vrijeme MTV-a, pa naši nisu razumjeli roditelji ili ne znam čega. Znači, irelevantno je možda o tome raspravljati. Ali koji je vaš stav? Znači, gdje je tu granica nekakva? Kako tu doskočiti tome da dijete ipak malo bude samo sa svojim emocijama, ajmo reći, jer mislim da jako puno to utječe na njih. Da. Ovako, pazite, neka društva odlučuju se za zabrane. Imali ste jučer vijest ili prekjučer vijest da Australija zabranjuje društvene mreže za mlađe od 16 godina. Australija je razvijena demokracija, znači ne radi se o diktatorskom sustavu. Drugim riječima, kada govorimo i o tehnologiji i korištenju tehnologije, radi se o izrazito polarizirajućem pitanju. Pitanju koje je pravo ideološko pitanje. Pitanje digitalne tehnologije je ideološko pitanje. I znam da mi imamo druga ideološka pitanja, ali to je jedno od centralnih pitanja 21. stoljeća, je zapravo pitanje korištenja digitalne tehnologije. Kad kažete da li i kako se može utjecati na mlade, na djecu, sigurno da roditelji mogu utjecati. Međutim, ono što mi se čini još važnijim je zapravo poslušati mlade ljude. Ne govorim sad nužno o 5. razredu. Mislim da kao društvo, naročito iz ove perspektive koju imamo, da zapravo previše patroniziramo. Mi patroniziramo druge, namećemo neke naše stavove. To ne znači da trebamo prihvatiti samo stavove drugih. To znači da s njima trebamo ući u dijalog. Daću vam 2 primjera, samo kratko. Znači, u tom slučaju kada ulazimo u srednje škole, u Rijeci se događala migrantska kriza. 2 škole su odlučile se baviti sa migrantima na Riječkom kolodvoru. Jedna škola, Prva riječka hrvatska gimnazija, učenici u toj školi su htjeli zapravo pristupiti tom problemu iz perspektive solidarnosti, da pomognu tim ljudima. Međutim, u drugoj školi, u ekonomskoj školi u Rijeci, učenici su se odlučili baviti s tim problemom zato što se boje migranata. I to prije svega učenice. U situaciji kada imate školu i sustav koji zagovara neke vrijednosti, njihov strah bi bio takav da se onemogući njima da zapravo se s tim bave.
Međutim, ako otvoreno uđete u polemiku, ako otvoreno dijaloški uđete u tu problematiku, onda zapravo one na kraju tog procesa ne dolaze do toga da misle da su migranti najbolji ljudi na svijetu, nego dolaze do stava da kažu ti ljudi su isti kao i mi. Ti su ljudi oni, kao što ona pjesma kaže, koji su od istog krvi, istog mesa. I sad se vraćam na vaše dijete. Znači, ako je to tako, onda zapravo osim roditelja, škola bi trebala biti i društvo bi trebalo biti tijelo koje zagovara pozitivne vrijednosti, ali uvažava određene stavove, pa i strahove. I da se samo nadovežem još malo vezano za te strahove i šta škola može. U toj školi koju sam pomenuo, vezano za mentalno zdravlje mladih, nastavnica je dovela svoje učenike kod mene i rekla da ima problem vezano za njihovu temu. Učenici su se htjeli baviti sljedećom temom inicijalno. Oni su došli meni i rekli da se žele baviti temom gay pride-a, ali iz perspektive zabrane gay pride-a. Nastavnica ih je počela upozoravati i rekla, nemojte pričati, nemojte, to se ne smije govoriti, to se ne smije govoriti. To nije dobro, rekla sam vam da je to katastrofa. Moje pitanje njoj je bilo da li je ona dovoljno snažna da od te pozicije zapravo krene u obrazovni proces. I ona je rekla da nije. Na to, kada su učenici došli, ja sam ih pitao, ok, dečki, ne možemo ovu temu, koja je vaša druga tema? Njihov odgovor je bio ovaj koji sam rekao, mentalno zdravlje muškaraca. E sad, zašto vam to sve govorim? Ljudi su složene strukture, društvo je još složenija struktura. Međutim, po meni, jedina dva puta su zapravo iskreni dijalog i demokratizacija. Iskreni dijalog kreće od prvog razreda osnovne škole, završava u staračkom domu ili u palijativnoj skrbi, a demokratizacija također kreće od vrtića i završava praktički na groblju. Imamo još koju minuticu za pitanja, nemojte propustiti ovu šansu, iako je Boris više navrata rekao da ga možete i za šankom večeras pitati, ali ajmo ovih još par minutica iskoristiti. Samo predlažem, s obzirom da je konferencija i komunikacijski događaj, da kad uzmete mikrofon da se predstavite, da se ipak međusobno poznajemo, da nisu samo oni na pozornici izloženi imenom i prezimenom, nego recite tko ste, odakle dolazite, zanimanje, što god već želite kratko. Vidimo li ruke? Evo ima tamo. Dobar dan, ja sam Lana, dolazim iz Podravke, radim u PR-u, ali imam pitanje, ovdje je bilo više priče o djeci i na koji način se njima predstaviti, a kako zapravo uvesti ljude koji su u sustavu dugi niz godina, da se mogu, kao primjerice ova profesorica, odnosno učiteljica, doći do toga da zapravo mogu upratiti taj dijalog, da se mogu otvoriti, da mogu, ajmo reći, izaći iz okvira koji su nametnuti, na način da to zaista onda može biti ne samo ovih nekoliko škola, nego zapravo reforma sustava. Gledajte, moje iskustvo ne samo u radu sa učenicima, nego u radu sa nastavnicima, tisuće njih, a i ljudima koji rade vezano uz različite državne agencije je tako da ukoliko im priđete na drugačiji način, ukoliko ih izvučete iz njihove rutine i stavite u neko drugačije organizacijsko okruženje, onda zapravo imate šansu. Nisam siguran da smo kao društvo, ali ako hoćete niti kao privatne organizacije, poslovne organizacije, često spremni za to. Lakše nam je zapravo trošiti ljude na određenim mjestima nego im pristupiti na iskren način i dati im određenu priliku. Ono što je također tu važno za reći je to da u biti i ljudi poput nas, ljudi srednje dobi, poput mene, zapravo uvijek postoji potencijal za promjenu. Ona nije, ne govorim to samo iz perspektive poslovnog okružja, govorim to kao psiholog i kao osoba koja zna da i u suočavanju sa najtežim stvarima postoji ljudska snaga koja zapravo može promijeniti tijek, pa tako i u organizaciji, tako i u ovim širim društvenim promjenama. Imamo vremena za još jedno pitanje i jedan odgovor. Molim sve ljude koji stoje da pronađete svoje mjesto. Ima još slobodnih mjesta, nemojte se sramiti prvog reda, ne grizemo mi iz pozornice. A ovdje je neka mjesta u sredini, ako mogu zamoliti publiku da se malo primaknu jedni drugima pa ostave malo prostora sa strane, da se ne morate sad ustajati svi sa svih strana, da ipak ne stoje ljudi na nogama kraj slobodnih stolica. Još jedno pitanje, ajmo za kraj. Gdje su ruke? Sad je volonterkama malo nezgodno. Nije nužno, ali po protokolu imamo još minutu. Možda Boris ima za kraj neku glavnu poruku ili evo pitanje još jedno, posljednje i onda krećemo s našim idućim panelom. Dobar dan. Evo kad imamo već tu minutu, samo da iskoristim za komentar. Ja sam Mirela Đafić, dolazim iz Primorsko-goranske županije. Evo htjela bih
kao uvijek oduševljena sam s ovim predavanjem i izlaganjem i zapravo bi sad htjela iskoristiti priliku Šiz projekt koji se provodi. Mislim da je tu i poanta osnaživanje mladih. Mislim da je to ono čemu se trebamo okrenuti, jer najčešće se okrećemo tim stvarima što mladi danas negativno rade, što loše rade i to je nekakva floskula koja se stalno ponavlja. Tako da mislim da je Šiz idealan projekt u kojem se osnažuju mladi i mislim da je to smjer kojim se treba ići. To smo mogli vidjeti sad iz ovog predavanja, ako se ne varam, jel? Hvala puno i hvala vam još jednom na vrlo lijepoj prijemu i vrlo lijepoj recepciji. Želim također zahvaliti svima gore u režiji i želim zahvaliti posebice svim izvođačima koji su danas nastupili uz mene. To su redom ako se ne varam i znam da ovi vama nekima su smetali sljedeće grupe, The Smiths, R.E.M., to je katastrofa, to više nećemo puštati. Nakon toga tu su nastupili zajedno, odnosno ne zajedno nego odvojeno, Denis i Denis. Poseban pozdrav Šemsi Suljaković, Marku Perkoviću Thompsonu i on je nastupio danas ovdje. Nastupili su između ostaloga i Isley Brothers, nastupio je i Petar Grašo, a poseban pozdrav i ako nekog trebate kao uzor za promjene, neka to bude David Bowie. Puno hvala.